Prepoznatljive vizure Zagrebačkog zapada, 136 godina stari dimnjaci napuštene ciglane, srušeni su u svega nekoliko sekundi. 20 dana intenzivnih priprema projektanata i 35 kg eksploziva raspoređenih u 400 minskih bušotina rezultirali su izbijanjem klina u podnožju dimnjaka. Nagnuli su se prema sjeveru i nestali. Vatrogasci su izašli na teren, a okupljeni građani zapljeskali. E sad znam da ljudi plješću dobro obavljenom poslu miniranja dimnjaka koji su ugrožavali ljude koji tu prolaze, ali simbolika je ubitačna. Kao ono u epizodi 3 Ratova zvijezda, kad kancelar Palpatine ukine republiku, proglasi imperij, sebe carem, a čitav galaktički senat mu zaplješće, na što senatorica Amidala zaključuje, a ovako umire sloboda, s gromoglasnim pljeskom. Tako kod nas simbolično umire proizvodnja, s gromoglasnim aplauzom. Ljudi doslovno plješću smrti svoje države. Znam da se tu već dugo nije ništa proizvodilo i nije bilo izgleda da će se ikad išta i proizvoditi, ali sad više nemamo ni dokaza da se ikad i proizvodilo. Sad će tu biti parkiralište, solari, autopraonica. To su trenutno naši krajnji dometi ekonomije. I ne govorimo o bezveze, jer neki dan se ugasila osječka šećerana, a prošle godine je virovitička i nikom ništa. Ovo za Virovitičku nisam ni znao koliko je neprimjetno prošla ta vijest. Tek kad su ugasili Osječku sam čuo za gašenje Virovitičke. Osijek možda može preživjeti gašenje takve tvornice, za Viroviticu sumnjam, ali za Županju gdje je ostala zadnja hrvatska šećerana mogu vam odmah reći da čitav grad može izvisiti tablu u stečaju ako propadne šećerana. Pa iako je to propast mog rodnog grada, ima još jedan izgledan stečaj koji me žalosti možda čak i više, a to je Borovo. Možda ga država izvuče tamo da preživi lokalne izbore, ali cijela stvar ide svom kraju. Nadam se da su dlanovi spremni za pljesak kad se cijeli kompleks bude krčio. Što je strahovito žalosno. Hrvatski državni arhiv stavio je na YouTube 3 žurnala o Borovu iz 60-ih, 70-ih i 80-ih, gdje pokazuje što je sve radio kombinat Borovo i kako je među ostalima i brinuo za svoje radnike. To što vas šefovi jednom godišnje odvedu na team building, paintball ili kajaka na divljim vodama je gola kućina za ono što je Borovo davalo svojim radnicima. Upišite u tražilicu na YouTube-u Tvornica Borovo, filmski zapisi iz povijesti giganta. Gledajte i plačite dok radite preko vremena s upalama mišića od paintbola i kajaka na divljim vodama. I da, rećete kako je to sve komunistička propaganda, kako je sve to bilo lažno i na kredit. Da, za razliku od Hrvatske koja na kredit isplaćuje mirovine braniteljima, što je odlično ulaganje u budućnost s izvjesnim povratom sredstava. Bar nijedna plinska boca neće eksplodirati. Dobro uložen novac. Ali ako je sve komunistička propaganda, ima još jedan video na YouTube-u koji morate pogledati i upišite u tražilicu Borovo u Beogradu 1988. Tamo se govori o nažalost zaboravljenom prosvjedu radnika Borova koji dolaze pred federalnu skupštinu, njih 5000 i prosvjeduje. Pa nakon ignoriranja od strane političara, njih 500 provaljuje u skupštinu i objašnjava prestrašenim političarima da mi nismo neregularna rulja. Mi smo radnici, radnici koji traže da budu plaćeni prema zaslugama. Aha! Jel možete to zamisliti danas? Da radnici šećerana ili Borova upadaju u Hrvatski sabor i da ih zapišan u vlastite gaće Gordan Jandroković skrušeno sluša. Bogu hvala da smo sjebali takvu državu gdje su takvi barbarizmi mogući. Sad imamo slobodu i demokraciju da šaptom padnemo bez ikakve pobune. Da stojimo u redovima za cijepljenje dok se drugi cijepe preko reda, bez da se ikad zapitamo, a zašto nam uopće fali cijepiva i zašto ga sami ne proizvodimo? Čekalo se i to kako. I to ne za sir i vrhnje kako je onom odgovorio ministar zdravstva, masovno ne. Ali masovnije cijepljenje u drugoj fazi konačno je krenulo, a s njime i redovi. Od 7 ste ovdje čekate. Od 6. Od 6? Od 6. Nije vam dosadilo? Ne. Mm-hmm. Ako treba cijeli dan. Mm-hmm. Samo da se cijepim i da riješim. Ja sam godinu dana kao časna sestra. Gospođo, nadam se da su vas cijepili protiv celibata.
Ali lijepo je vidjeti stoku sitnog zuba kako mora stajati u redovima i kršiti epidemiološke mjere u neokupljanju zbog sprečavanja širenja virusa, a protiv kojeg bi se sada htjeli cijepiti, ali morate se odmah sada razići jer kršite epidemiološke mjere za sprečavanje širenja virusa protiv kojeg vas želimo sada cijepiti, ali s mjesta se raziđite jer ste u prekršaju epidemioloških mjera koje su tu da vas zaštite od virusa protiv kojeg bi vas sada odmah cijepili da se niste ovako prekobrojno okupili na ovom mjestu i prekršili mjere stožera za civilnu zaštitu koje su tu baš da spriječe širenje virusa, a za kojeg smo vas trebali ovdje cijepiti samo da se uporno prekobrojno ne okupljate i širite taj smrtonosni virus COVID-19 za koji možete odmah dobiti cjepivo odmah ovdje, ali ste u prekršaju. A da, savršeni Ori Boros. Šta ćete? Nema vam spasa, preko reda ne može, jer je ograničen broj predsjednika Hrvatske gospodarske komore, rektora sveučilišta i bivših ministara financija. Ajde, ovih zadnjih možda ima i više, ali samo je jedan rektor i jedan predsjednik HGK. Možda da ste mogli nekako biti u srodstvu s ravnateljem Dubrovačke bolnice i da ste iz Posušja. A u međuvremenu mi iz dana u dan saznajemo za nove slučajeve cijepljenja preko reda. Ravnatelj Dubrovačke bolnice Mario Bekić cijepio je svoju užu i širu obitelj od kojih su neki u Hrvatsku zbog toga stigli iz Posušja, a kako se dozna i određene svećenike te djelatnike Ministarstva unutarnjih poslova. Ministarstvo zdravstva očitovanje je tražilo, čeka se nalaz inspekcije koja je tamo poslana. Ravnatelj se u međuvremenu brani ovako. Čujte, ne bih to nazvao cijepljen preko reda. Vi znate da u općoj bolnici Dubrovnik u našem gradu je vrlo mali i općenito u Republici Hrvatskoj je vrlo mali interes za cijepljenje općenito. Da, ljudi su skroz nezainteresirani u čitavoj Hrvatskoj za cijepivo, samo su u njegovoj familiji eto baš zainteresirani. Cijela zemlja puna kretena, samo ravnati Dubrovačke bolnice ima pametne ljude za rodbinu koji se žele cijepiti. Obzirom da sam ja često u COVID zoni, nije jasno da postoji objektivna mogućnost, s obzirom da imam 4 djece, da je 2 bilo u COVID, da još uvijek su neki u samoizolaciji, a da šira ta obitelj koja se brine za djecu i s kojima smo u kontaktu, obzirom na njihovu dobi, na njihove komorbitete, bi sigurno letalno završili od COVID-a. Njima je jasno da smo morali ponuditi, da se pitali mogu li dobiti, da su dobili. Ne samo da su pametni u njegovoj familiji, nego su jedini sa komorbiditetima. To nitko drugi nema u cijelom kraju. Nitko nema ugroženiju familiju od ravnatelja Dubrovačke bolnice. Ravnatelju se baš kola slomila. Sreća da je bilo cjepiva viška od sve te nezainteresiranosti. Pravo se čovjek zapita, pa što onda predlažu uvođenje aplikacije za cijepljenje kad su svi nezainteresirani? U Hrvatskoj se formira i aplikacija e-cijepih. Već u probnoj fazi prijavile su se 4000 građana. Bit će ih i više, ali lako za prijavu. Ključna je dovoljna i pravovremena isporuka doza cijepiva. Da, trenutno je situacija s cijepljenjem u Hrvatskoj sjajna. Prijaviš se na e-cijepi, nakon čega te prebaci na e-nema, a zatim hyperlinkom na e-jebiga. Gospodine premijeru, molim vas, morate nastupiti onako deus ex machina kako samo vi znate. Propadaju šećerane, Borovo, mulja se s cjepivima. Intervenirajte, pokažite da se hvatate u koštac s ozbiljnim problemima. Tjedan dana nakon objave riječkog ugostitelja da HDZ-ovci nisu dobrodošli u njegov bar, premijer je njegov potez izjednačio s diskriminacijom Židova, Roma i Srba, poslao je i poruku vlasniku. A ovaj u tri majmuna je eklatantan primjer diskriminacije, rasizma na korak do fašizma. Samo tu nek stavi na odijelo zvijezdu, recimo. Namjerno ovo govorim zato što puštate to kao da se ništa nije dogodilo. Ne može to tako. Koja p***ška materina, šta je ovo bilo? Jesi dobro, Andrej? Kad si gladan, nisi svoj. Pojedi Snickers, mada kad te vidim kako si se utrombolio, možda da ipak preskočiš Snickers i skokneš do teretane koje su sad otvorene. Što ti pričaš, čovječe? Hajde da se zaustavio na diskriminaciji, ali rasizam. Pazi, HDZ je žrtva rasizma. Mislim, uvijek sam imao dojam da se držite kao da ste izabrana rasa nad ljudi koja misli da je Bogom dana i da je Hrvatska samo vaša, da je zastava samo vaša, da je himna vaša, domoljublje, sve je vaše. Za use, nase i podase, ibermenši, arijevci, robovlasnici, tako vaš čovjek prije može doživjeti, ali ne, oni su rasa i to ugrožena. S čim? S nepismenim postom na Facebooku.
u kojem su im napisali da nisu dobrodošli. O, pa to odmah zaslužuje usporedbu s proganjanim židovima. Pa da, pa to je to. Jedan kafić u jednom gradu i jedan nepismen post na Facebooku. Pogrom! Nürnberški zakoni! Kristalna noć! Sve to HDZ trenutno prolazi. Samo što ih u logore nismo počeli trpati. Znaš, Andrej, Gina Carano, koja je u seriji Mandalorian glumila, nedavno je dobila otkaz jer je patnja republikanaca nakon smjene vlasti u SAD-u usporedila s patnjama židova u holokaustu. Ovo tvoje je onda na neki način još i gore, jer vi ste na vlasti s monopolom moći, sa stabilnom većinom, netaknutim rejtingom u anketama i apsolutnom dominacijom svim razinama društva, a pogotovo tokovima novca. Kako ste vi to židovi sa zvijezdama na rukavu odjela, meni nije jasno.